Zaprešički sudci žele malo napraviti neredajde, po hipotetski recimo Dragovoljcu, da na uštrb recimo da ostane Inter prve lige. Ima li snage Dragovolja da se othrve svim tim uvjetno kazano, ako je istina, za kulisnim pričama? Pa, hrvatski dragovoljac u povijesti, svojoj kratkoj, a bogatoj povijesti, je stvarno jedno ozbiljno ime u hrvatskom nogometu i znamo da smo se uvijek znali razno raznim nedaćama od Hrvati. Mm-hmm. Uvijek se pokušavalo nešto napraviti. Ali ja vjerujem da garnitura na čelu sada sa Šukerom, Vrbanovićom i s ovime neće dozvoliti da se povijest ponavlja, da se dozvole ovako. Ovo sad indikativno upućuje malo na sumnje. Mm-hmm. Pogledajte, u 15 dana dva put dolazi sudac iz Zaprešića, onda pušemo i na hladno kad znamo što se prije događa. Ali to je nepotrebno. Da. To je nepotrebno, nema potrebe za takvu. Onda otvara sumnju, iako, kažem, pogotovo kad se dogode neke diskutabilne situacije problematične kao jučer. Da.